Snaga i izdržljivost, radost postojanja, sve je to prštalo na sve strane ovoga vikenda u Porta Novi kada su se sastale svjetske i domaće snage i prezenteri u tjelovježbi na petoj po redu međunarodnoj sportskoj konvenciji Be Different, Be Strong. Aktivno i svjesno življenje sve je popularnije među ljudima, a ovakvi susreti doprinose jačanju spoznaja i praćenju novih trendova. U Osijek i Porta Novu došao je i svjetski poznat prezenter koji je radio sa zvijezdama poput Madone i Britney Spears, poznat što plesnim koreografijama uvijek iznova dodaje nove elemente. So Latin this year and sexy movement, reggaeton, this is the top level. Ove godine je moj izbor za tržište latino pokret, zavodnički pokreti i reggae ritam. Dakle, europski su plesni trend, sada lagani pokreti, ali izvođeni su žitkom, nešto dakle za svakoga. Kod nas u Osijeku mislim da definitivno najviše prolazi funkcionalni trening, ima dosta zumbe, joge i pilatesa, ništa nešto pretjerano, komplicirano kao što je Chris rekao, koreografije nisu više toliko tražene, ali nešto što svaki čovjek pun briga može doći u dvoranu i onako se malo opustiti. Prvi učinci su znači dobro raspoloženje, čovjek se puno bolje osjeća, na kilaži definitivno se ne mijenja ništa, ali taj hormon koji se izlučuje definitivno pretvara čovjeka u jednu sretniju osobu. Trend ist auf jeden Fall mit dem eigenen Körper. U trendu je trenirati ne samo mišićima, nego i glavom, odnosno svjesno. To znači voditi računa o kilaži, prije vježbi raditi zagrijavanje i pripreme, a ne se natovariti utezima i raditi nasilne pokrete. Konvenciju Porta Novi popratile su i poznate hrvatske estradne zvijezde. Moj tip posla je zaista takav da moram odvojiti određeno vrijeme za treninge i za neku vježbu. Moram nastojim biti u dobroj kondiciji jer nastupi ono svaki vikend zaista zahtijevaju onako puno energije. Tako da ne znam baš koliko mi to uvijek vremenski dopusti, ali jedno recimo tri puta tjedno pokušam odraditi neki trening. Srećom isto u Zagrebu živimo blizu ove podsljemenske zone, tako da često znamo i šetati na Sljeme, malo planinariti i tako. Nastavim zdravo živjeti. Obožavam vježbati, volim plesati, evo i ovdje danas puno i pleše i vježba i stvarno mi je super biti na ovakvom jednom eventu jer i mene samu nabrije da idem brzo doma u teretanu i malo trenirati. Koliko tjedno puta se to stigne uz vaš obveznik? Pa trenutno je teže, ali imam tu sreću da mi je teretana jako blizu kuće, pa onda bake pričuvaju u malenu, a ja zbrišem u teretanu s mužem, tako da stigne se. Ovdje su svi toliko dobri i energični da me bilo zaista malo sram među ovim profesionalcima trenirat, tako da ja to više volim doma u svojoj teretanici gdje me niko ne gleda. Pa evo, ponosna sam, peta godina je za redom. Svake godine sam sretna, ali ove godine sam posebno sretna jer je peta i definitivno najposjećenija. Mislim da smo i scenografski uspjeli napraviti vrhunsku razinu i mislim da je poruka svima definitivno jasna. Baviti se sportom vrlo je jednostavno i može biti sasvim spontano. Ako je netko i propustio sportsku konvenciju Porta Novi, ne bi trebao propustiti sljedeću dragocjenu prigodu. Ova kutija kod Infopulta dio je nagradne igre Sporta Novom na more. Sudjelovanje je jednostavno, na Infopultu treba predočiti račun te preuzeti kupon za sudjelovanje. Nagrada je ljetovanje za cijelu obitelj, koja uključuje 7 polupansiona u hotelu Adriatic na Hvaru za 4 osobe, boravišne pristojbe, prijevoz i 1000 kuna za shopping u Porta Novi. Nagradna igra traje do 20. lipnja. A za idući vikend već sada možemo najaviti uživanje, to za najmlađe, u dječjoj predstavi Pale sam na svijetu u nedjelju u 11 sati. I na kraju još obavijest, 26. svibnja na blagdan, Porta Nova radi prema redovitom radnom vremenu.